zelene industrijske revolucije, odnosno zelene reindustrializacije zemlje, vidimo u područjima energetike, u području bioekonomije. Dakle, bioekonomija obuhvaća ne samo poljoprivredu i proizvodnju hrane, nego i proizvodnju različitih materijala i cjelokupni način korištenja prirodnih resursa u industriji. Nažalost, zemlje smo sa jednim od najvećih potencijala za bioekonomiju unutar čitave Europske unije, ali još uvijek pod razvijenim sektorom. Zatim razvoj i proizvodnja građevnog materijala i razvoj novih materijala temeljenih na prirodnim rješenjima. Dakle, industrija građevinskog materijala ključna nam je za velike dijelove zelene tranzicije, posebno oni koji se tiču energetske obnove stambenog fonda u Hrvatskoj. Također, razvoj mobilnosti i razvoj prometa temeljenog na nefosilnim izvorima energije, zdravstvo i farmacija, informacijsko-komunikacijske tehnologije i izrada adaptacijskih mehanizama za klimatske promjene. Zašto? I izrada, odnosno proizvodnja različitih, dakle, komponenti za prilagodbu na klimatske promjene. Vi znate da je zapravo Hrvatska ta koja je, recimo, izgradila čitav sustav ispred Venecije za obranu od poplova. Dakle, mi imamo određene kapacitete u ovoj zemlji, imamo neka znanja i imamo, dakle, i neke tvrtke koje se bave tim pitanjima. Ono što je zadatak sljedeće vlade je da to dignemo sve na puno više nivo i da zapravo nišno razvijamo ekonomiju u tom smjeru, kako bi ne samo za hrvatske potrebe, nego kako bi naše tvrtke proizvodile ta dobra i usluge i za čitavu Europsku uniju, jer to su dobre i usluge koji sljedećih 20 godina za kojima će biti velika potražnja. Što se tiče same energetike, želim reći da je naš cilj brza dekarbonizacija proizvodnje električne energije. Taj cilj možemo ostvariti među prvima u Europskoj uniji. Zašto to možemo napraviti među prvima u Europskoj uniji? Zato što već i sada imamo značajan dio obnovljivih izvora energije u proizvodnji struje. To je uglavnom zapaljujućih hidroelektranama. Međutim, nevjerojatno, ali istinito, na dnu smo ljestvice svih zemalja članica Europske unije po korištenju solarne energije. To je, mislim, nevjerojatno s obzirom da smo zemlja, jedna od zemalja sa najvećim potencijalom. Znači, mislim da samo gore Latvija je gora od nas, mislim, Bog dragi zna da nemaju previše sunca, ali Hrvatska sigurno ima. Međutim, to je zapravo i velika prilika. Činjenica da već sad smo na skoro 60% obnovljivaca u proizvodnji električne energije, a da imamo potpuno neiskorišten ovaj cijeli dio oko solarizacije, zapravo nam daje pravo da možemo reći da će Hrvatska biti među prvima, ako solariziramo Hrvatsku, među prvima koji će dekarbonizirati proizvodnju električne energije. I naš plan za solarizaciju Hrvatske ide u prvoj točci kroz građansku energetiku, dakle solarizaciju naših krova, naših kućanstava, i to kroz modele financiranja i subvencioniranja koji će građanima biti laki. Šta znači lako? Lako znači da se građani neće moći, a neće morati, ako ne žele, sami brinuti za to da postave solare na krovove, već ćemo tu dužnost dati HEP-u. Imaćemo, dakle, model da HEP sam stavlja solare ljudima na krovove koji se naravno za to jave, koji imaju interes, tako da oni ne moraju ni raditi projekte, ne moraju izračunavati, ne moraju sami nabavljati opremu. Oni će prvih 5 do 6 godina otplaćivati investiciju HEP-u kroz to što proizvode struju i daju im struju, a nakon tog perioda struja će naravno biti njihova, mogu ju nastaviti prodavati HEP-u, mogu je dijeliti sa drugim građanima kroz energetske zadruge, mogu je naravno zadržavati za sebe. Dakle, to je način na koji mislimo brzo solarizirati hrvatske krovove. Naravno, paralelno uz to moramo raditi na obnovi mreže, HEP-ove mreže i mreže dalekovoda. Vi znate da to je jedan od ključnih prepreka, posebno u Dalmaciji, za bržu solarizaciju. Međutim, za to i ti projekti su već predviđeni i za to postoji financiranje, između ostalog, iz europskih fondova, i mislimo to zapravo prioritizirati kao ključan projekt koji ide do 2030. godine. Dakle, da se završi do 2030. godine.